Psalmi, Psalm 148. Nebo i zemlja hvale Jahvu. Aleluja! Hvalite Jahvu s nebesa. Hvalite ga u visinama. Hvalite ga, svi anđeli njegovi. Hvalite ga, sve vojske njegove. Hvalite ga, sunce i mjeseče. Hvalite ga, sve zvijezde svjetlosne. Hvalite ga, nebesa nebeska. I vode nad svodom nebeskim. Neka hvale ime Jahvino. Jer on zapovjedi i postadoše. Postavi ih zauvijek i dovijeka. Po zakonu koji neće proći. Hvalite Jahvu sa zemlje. Na mani morske i svi bezdani. Ognju i grade, snježe i maglo. Olujni vjetre, što riječ njegovu izvršavaš. Gore i svi brežulici. Plodonosna stabla i svi cedrovi. Zvijeri i sve životinje. Mizavci i ptice krilate. Zemaljski kraljevi i svi narodi. Knezovi i suci zemaljski. Mladići i djevojke. Starci s djecom zajedno. Nek svi hvale ime Jahvino. Jer jedino je njegovo ime uzvišeno. Njegovo veličanstvo zemlju i nebo nadvisuje. On podiže snagu svom narodu. On proslavlja svete svoje. Sinove Izraelove, narod njemu blizak. Aleluja!